može biti riječ koristi ko štit. Kad mi puste bit, postajem jebaš na karabit MC. Takav trebaš biti ti, ili lirički, psihički, s tim ne trebaš živiti. A drugi jebači sve bi htjeli na brzinu. Na brzinu možeš samo oplodit Martinu, Fabrinu, žvale, novci im fale, budale, pišu balade da i drugi ljudi žale. Kupuju instrumentale, dobar posao ne naprave, forsiraju vokale da dobar dojam ostave. Pišeš tekst, misliš da će dobro svijest, loša vijest. Kada pokušavaš to odrokat kao DMX, ti si zaljest, ništa ne valjaš, ajmo next. Pjesma treba ispast bit, čisti seks. Ne moraš se svest na kurve klubove, čudno je jer puno takvi zvuči kao da imaju trudove. Dođijan je tu među nas zvukove, krepat ćeš od straha slušajući oštre zvukove. Kreći se spretno i spremno na sve da se ne desi nešto štetno, pa aj